Dragi učenici, dobar dan i dobrodošli u video lekciju iz tjelesne i zdravstvene kulture. Moje ime je Irena Rupić-Pjetri, te ću vas danas provesti kroz ovu video lekciju. Namijenjena je učenicima drugih razreda srednjih škola. Teme koje ćete danas odraditi su iz cjeline aerobika te specifičnih motoričkih vježbi. Ovo su odgojno-obrazovni ishodi nastave tjelesne i zdravstvene kulture koje ćete ostvariti. Pročitajte ih. A najvažniji ishodi su ishodi sata. Danas ćete prepoznati i izvoditi osnovne korake niskog intenziteta uz glazbu. Zatim ćete prepoznati i izvoditi vježbe za jačanje i istezanje trbušnih mišića. Kod vježbanja u školi pazite na zadanu distancu. Nosite masku ako je potrebno. Dezinficirajte ruke te rekvizite nakon uporabe. A ako vježbate kod kuće, pripremite mjesto za rad. Obucite adekvatnu odjeću i obuću te pripremite bocu vode. U uvodno pripremnom dijelu sata zagrijat ćete organizam te ga pripremiti za daljnji rad. Provest ćete aktivnosti trčanja sa izvođenjem različitih zadataka. Niski i visoki skip, korak do korak vočno, križni korak, trčanje unatrag. Zatim ćete hodati ili uz poskoke izvoditi različite zadatke. Kružit ćete rukama naprijed-natrag. Izvodit ćete zamahe rukama. Zatim zasuke i otklone tijela. Kružit ćete visoko podignutim koljenima unutra i prema van. Te ćete raditi duboki pretklon na prednju nogu. Pogledajte video zapis. Nakon zagrijavanja organizma, u nastavku uvodno pripremnog dijela sata,
slijedi tema specifične motoričke vježbe za jačanje trbušne muskulature. Započet ćete s različitim vježbama snage za gornje, donje i kose trbušne mišiće sa zadanim brojem od 15 ponavljanja ili 10 ponavljanja na obje strane. Pročitajte o kojim vježbama se radi. Pažljivo pogledajte video zapis koji slijedi, te provedite vježbe snage za trbušne mišiće. U nastavku slijedi središnji dio sata s temom aerobik koraka niskog intenziteta, ali uz glazbu. Danas ćete naučene koordinirane pokrete nogu s pokretima ruku odvježbati uz glazbu. Naravno da ćete pokrete ponoviti veći broj puta, vodeći računa da se radi o koracima niskog intenziteta. Jedno stopalo uvijek je u kontaktu s podlogom, a centar težišta tijela ne kreće se gore-dolje, već u mjestu, naprijed, nazad i u stranu. Ponovit ćemo kratki redoslijed izvođenja aerobik koraka. Stupanje u mjestu. Korak do korak. Pogrčeno zanoženje potkoljenica. Visoko pogrčeno prednoženje. Križni korak. V korak. Šase ili galop korak. A sad kad ste se prisjetili pravilnog izvođenja pokreta, pogledajte video zapis svih 7 aerobik koraka s koordiniranim pokretima ruku i nogu, uz glazbu. Video možete uvijek zaustaviti i pogledati ga onoliko puta koliko želite. Pa pogledajmo. I na kraju došli smo do zadnje teme, odnosno došli smo do vježbi za istezanje trbušne muskulature.
Početni položaj je u sjedu na petama, a svaki položaj istezanja zadržavate 15 sekundi ili radite 6 ponavljanja. Vježbe ćete izvoditi povezano, prelazeći iz jednog položaja u drugi. Pročitajte o kojim se vježbama radi. I kad ste se upoznali sa zadanim vježbama, pogledajte kratki video zapis u nastavku. I na kraju sata odradite izlaznu karticu. Zaokružite onaj simbol koji po vlastitoj procjeni najviše odgovara vašem doživljaju sata. Ako ste kući, kopirajte sličicu, zaokružite simbol i pošaljite ga svom profesoru tjelesne i zdravstvene kulture. Došli smo do kraja video lekcije. Nadam se da ste se vježbajući zabavili i nešto naučili. Do sljedećeg sata. Pozdrav!